Današnja tema, kao što ste vidjeli iz poziva, je skandalozno ponašanje, sramotno ponašanje ministra Vilija Beroša i skandalozni nalaz povjerenstva koje je trebalo utvrditi sve okolnosti smrti našeg prijatelja kolege Vladimira Matijanića, novinara portala Index.hr. Danas će se osim mene obratiti vam se i kolegica Ljubica Klancir, novinarka portala Net.hr i članica Hrvatskog novinarskog društva, i kolega Ivko Čimić, novinar portala Index.hr i član Hrvatskog novinarskog društva. Dakle, vrlo kratko i jasno. Vladimir Matijanić je po drugi put u vrlo kratkom vremenu ubijen od države, od ovog sustava. Skandalozno, sramotno priopćenje koje je objavilo stručni nalaz, kako god, povjerenstvo oko uzroka smrti Vladimira Matijanića je samo još jednom pokazalo, dokazalo da ekipa koja vlada ovom zemljom ne želi preuzeti odgovornost za živote svojih građana, tih istih građana koji ih plaćaju. Upozoravali smo na ponašanje ministra zdravstva i njegovog cijelog ministarstva, sumnjali smo na to da će se dogoditi zataškavanje, i zbog svega navedenog Hrvatsko novinarsko društvo traži smjenu Vilija Beroša. Potelje uz njegovu životnu partnericu u svim pokrenutim postupcima protiv pojedinaca i institucija. Isto tako stajat ćemo i u nekim novim postupcima, dakle obitelj, u procesima koji će tek početi, koji će nažalost biti mučni za njih, neće biti sami, uz njih će biti Hrvatsko novinarsko društvo. A sada dajem riječ kolegici Đurici Klancir. Nadamo se da će se doći do istine, da će se uvažiti, razmotriti i uzeti u obzir ta svjedočanstva iz zadnjih sati, koje smo svi mi slušali, laici, i pitali se kako je moguće da je netko zaključio da osoba koja se tako osjeća, koja tako govori, da za nju liječnica hitne pomoći presuđuje da nije za hospitalizaciju. Nisu poruke propitivanja je li nešto otišlo u krivo, je li dopustivo da pojedini medicinski radnik ili radnica tako komunicira sa pacijentom. Ne, mi to nismo čuli. Ni trunke propitivanja. Koja je to poruka pacijentima, koja je to poruka građanima. Dakle, HND traži i odgovornost, ali i doista istjerivanje istine, one koje će uvažiti i ovu drugu stranu, stranu pacijenta Vladimira Matijanića, a to će biti i za sve druge građanke i građane koji se suočavaju s tom sada već neprobojnom mrežom medicinskog sustava u Hrvatskoj. Ministarstvo zdravstva, kao i za Vilija Beroša ministra, zapravo nema ništa skandalozno. Skandalozno je jedna riječ koja je zapravo ovdje suvišna. Radi se o neprihvatljivom ponašanju, neprihvatljivim izjavama i neprihvatljivim postupcima. Podsjetit ću da je Hrvatsko novinarsko društvo, kao i niz kolega, danima prije, tjednima prije, zapravo odmah nakon smrti kolege Vladimira Matijanića i nakon najave da će se formirati povjerenstvo koje će ispitivati okolnosti smrti Vladimira Matijanića, insistirali na imenima ljudi, odnosno liječnika, koji će biti članovi tog povjerenstva. Takvi zahtjevi su svi bili odbijeni, a kada je donesen zaključak, mi smo zapravo ulaskom u prostoriju u kojoj je održana ta konferencija za novinara, zapravo po imenima, tablicama ispred ljudi, zapravo postali svjesni da su oni zapravo članovi tog povjerenstva koji su donijeli zaključak da u slučaju Vladimira Matijanića nije bilo značajnih stručnih propusta vezano za okolnosti njegove smrti. Ono što smo saznali kasnije, da zapravo cijelo to izvješće sadrži, zapravo je preskočilo niz dijelova koji su zapravo trebali biti uzeti u obzir, od telefonskih razgovora pokojnog Vladimira Matijanića, pa do činjenice koja se izravno tiče ministra Beroša, a to je nedostatak lijekova u bolnicama. Naime, tri člana povjerenstva koja su ispitivala okolnosti smrti
Matijanića su ujedno bili članovi povjerenstva koje donosi stručne smjernice za liječenje pacijenata oboljelih od COVID-a. To isto povjerenstvo u veljači ove godine, znači tri člana tog povjerenstva, su donijeli smjernice u kojim je naveden lijek Paxlovid kao obavezan dio liječenja oboljelih u Hrvatskoj. Naravno da u tom izvješću o nedostatku toga lijeka zapravo nismo vidjeli niti riječ. Mi smo mogli čuti na presici kroz novinarska pitanja izbjegavanje odgovornosti prije svega ministra Beroša, u kojem je zapravo neuvjerljivo pokušao objasniti da iako je taj lijek naveden kao obavezni dio liječenja, do danas zapravo nije došao u Hrvatsku, a mogli smo i čuti od njega opravdanja koje je dobio pokojni Matijanić kada mu je rečeno da lijeka koji bi eventualno njemu mogao pomoći zapravo u tom trenutku nema. Na drugi dio koji bih htio naglasiti u tom netransparentnom postupku provođenja izvida i donošenja zaključaka od strane povjerenstva koje je ispitivalo okolnosti smrti je činjenica da su curili podaci prije zaključka povjerenstva. Znači, podaci iz tih izvida su procurili u dva dnevna lista koji su objavili detalje tih izvida koji su se provodili. Ti detalji su bili selektirani na način da je objavljen dio dokumentacije i to onaj dio koji je išao u prilog tezi da je zdravstveni sustav u slučaju pokojnog Vladimira Matijanića funkcionirao. Što naravno da nije istina i ono što smo vidjeli zapravo je na konferenciji za novinare kroz različite izjave tog istog planog povjerenstva smo zapravo došli do tih saznanja da jednostavno sustav nije funkcionirao. I sama riječ hitna pomoć znači što znači, a ne da se pregovara, razgovara ko će li doći i onda se dogodi čitav niz propusta, neprihvatljivih stvari koje dovedu do smrti jednog dobrog čovjeka, građanina, nebitno mi njega znamo ili ne znamo, on je građanin Republike Hrvatske i onda kreće prikrivanje, zataškavanje ministra Beroša i ljudi oko njega. Dakle, mi ovo nećemo zaboraviti, a o nekim daljnim postupcima, potezima što ćemo raditi, to ćemo se unutar Hrvatskog novinarskog društva dogovoriti. Ponovit ću još jednom, Hrvatsko novinarsko društvo podržava sve pravne postupke obitelji Vladimira Matijanića, njegovih roditelja, njegove životne partnerice Andreje Topić, koji su pokrenuti ili koji će u budućnosti biti pokrenuti protiv institucija i pojedinaca.